Završena je izgradnja nove škole u Luki, koja svojim modernim izgledom te sadržajima u sportsku dvoranu, koja je također izgrađena prije nekoliko godina, učenicima s ovog područja donosi jedan sasvim novi i veći standard obrazovanja. Tu smo pred ovim objektom koji je nekakav, sad rekli bi, najveći ukras općine Luka, a nije to samo ukras, nek to je bila i velika potreba. Evo, kad vidimo sad ovu našu školu staru, kraj ove to nove, stvarno vidimo kak je to jadna i stara i stvarno više nije bila za uporabu. Tako da moramo još jedan put se zahvaliti Zagrebačkoj županiji i gospodinu našem županu Stjepanu Kožiću na razumijevanju za jedno malo selo, jedno malo mjesto, da se nam napravila županija praktički sama, sve ovo isfinancirala 20 milijuna kuna za ovu školu i za naše mjesto. Još se točno ne zna kad će u novu školu kročiti učenici. Ja stvarno nisam pristalica nekih naglih pokreta, da to sad bude mora na brzinu napraviti se, pa kak bude, bude. Ja sam rekao, bolje se zakasi mjesec, dva sa useljenjem, a bude sve dobro napravljeno. Sad imamo malih problema sa nabavkom opreme. Znači, škola je gotova, spremna za tehnički pregled, ali još nisu, čini mi se, iz kemije, biologije, nekakvih dijelovi stigli i od kuhinje fali. A to u ovim današnjim vremenima nije niti čudno. Znači, nije krivnja izvođača radova, nek jednostavno na tržištu nema tih dijelova dok ne stignu iz neke države, vjerojatno Kine ili ne. No škola neće nigdje pobjeći, ona će biti na korist učenicima barem koliko i njezina prethodnica, koja je u proteklih 100 godina odgojila generacije đaka u Luki.